reality zvezda Dalajla Dragojević nedavno je imala operaciju. Kako smo pisali 27. marta, bivša zadrugarka se snimila u bolničkom krevetu, gdje smo mogli da vidimo kako se oporavlja. Samo da se zahvalim i javim svim dobrim ljudima koji su se zabrinuli za mene i pisali poruke podrške. Operacija je prošla u najboljem redu. I ovo smo preživeli idemo dalje, sve do medalje, napisala je tada Dalajla, koja je bila priključena na infuziju. Od tada, ona se povukla iz javnosti, a danas je podelila fotografiju na kojoj prvi put od operacije možemo da vidimo kako izgleda. Dragojevička je posjetila jednu kliniku, kako bi napravila neke promene na licu radila sam botoka i dodali smo svežinu licu, tačnije jagodicama, napisala je Dalajla uz objavu, a mnogi komentarišu da se potpuno transformisala.